Sjednica Županijske skupštine započela je vijećničkim pitanjem HDZ-ovog Mile Dadića. Osvrnuo se na izjave premijera Zorana Milanovića koji kaže kako Hrvatska raste i razvija se. Zanimalo ga je osjećaju li se posljedice rasta i u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Župan Zlatko Ževrnja je poručio kako nema rasta jer su prihodi proračuna Splitsko-dalmatinske županije manji za 20 milijuna kuna. Nažalost, događa samo pad u Splitsko-dalmatinskoj županiji, kako u našem proračunu, isto tako i u proračunima naših povezanih poduzeća i Županijska uprava za ceste. Država nam je umanjila za 5 milijuna kuna prihode samo u ovoj godini. Najava je 10 milijuna kuna smanjenja za 2016. Smanjenje je prihoda i u Županijskoj lučkoj upravi za ovu godinu, a isto tako i za sljedeću godinu. Vidimo okolo nas, ne vidimo nigdje bagere, dizalice, niti jedan novi projekt. Ovo nešto što se sad gradi kao vanjski vezovi u Splitu ili pak most Kopno-Čiovo, brza cesta kroz Kaštel, to su stari projekti. Vijećnica Anita Šimac-Rako i vijećnik Marko Skejo postavili su pitanje o izbjeglicama na jugu Hrvatske jer se posljednjih dana čuju suprotne izjave iz vlade i državne uprave za zaštitu i spašavanje kad je u pitanju izgradnja prihvatnog centra na Prevlaci. Stav župana Ževrnje je da bi to bilo štetno jer bi doslovno srušilo sjajne turističke brojke, a val izbjeglica bi trebalo usmjeravati na sjever Hrvatske bliže Schengenu. Dovedeno je pitanje, znači, osposobljenost Hrvatske vojske. Ne znam što radi ministar obrane. Trebao bi on prvi ponuditi ostavku ako je to tako kao što kaže predsjednik Hrvatske vlade da vojska nije spremna čuvati hrvatske granice. A za što je spremna? Na taj način šaljemo katastrofalne poruke ne samo našim susjedima, već cijeloj svjetskoj javnosti. Ja sam na skupštini rekao pa dobro, i u miru, znači gotovo hrvatski lovci mogu nadzirati hrvatske granice. Vijećnik SDP-a Veljan Radojković povukao je pitanje odlaganja otpada na makarskom području. Zanimalo ga je u kojoj mjeri Splitsko-dalmatinska županija može participirati u troškovima odlaganja otpada u Makarskoj, na što je zamjenik župana Ante Šošić kazao da su s makarskim gradonačelnikom dogovorili niz sastanaka i pokušali pronaći rješenje. Taj svoj deponij, znači, isključili su iz prostornog plana i uvrstili ga u park prirode Biokovo. Na taj način sami sebe su izblokirali, no ističe mi i daljnju spremnost i otvorena vrata za suradnju i na tom projektu i vidjeti ako postoji nekakva kuna da im u tom smislu pomognemo. Klement Bašić iz redova HDZ-a postavio je pitanje vezano za dinamiku radova na Centru za gospodarenje otpadom u Lećevici. Detaljno izvješće o centru bit će na idućoj sjednici Županijske skupštine, a župan je obznanio kako je završena studija izvodljivosti. Studija izvodljivosti kao temeljni dokument za centar Lećevica je prihvaćena svih 9 poglavlja, znači prihvaćeno od strane Europske komisije, njihovih konzultanata, takozvani Jaspersa. Do kraja ove godine sva ta tender dokumentacija, natječajna dokumentacija bit će gotova. Očekujem do konca 4. mjeseca da ćemo raspisati javni natječaj za pronalazak najjeftinijeg, najpovoljnijeg izvođača kako za dokumentaciju, tako također za izgradnju centra. Idejna rješenja za centar i 6 pretovarnih stanica su završena, a traju pregovori s gradom Splitom o pristupnoj cesti za transfernu stanicu na Karepovcu. Bilo je pitanje i za brzu cestu Trogir-Omiš, na što je dožupan Šošić kazao kako je projekt prošao studiju izvodljivosti i nada se kako će što prije početi s izgradnjom ceste koja život znači. Pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske Kolinde Grabar-Kitarović u Gatima je obilježena 73. obljetnica pokolja kojeg su izvršile Združene snage talijanske vojske i četnika Popa Đujića nad hrvatskim pukom u Gatima, kada je mučki ubijeno 96 osoba, od toga 8 djece, a selo spaljeno. Sveta misa zadušnica za sve ubijene upriličena je u župnoj crkvi Svetog Ciprijana, a predvodio je profesor don Jenko Bulić uz pomoć domaćeg župnika i poljičkog dekana don Vlade Đuderije i ostalih svećenika. Sastali smo se ovdje da bi odali prije svega počast žrtvama tog stravičnog zločina 1942. godine. Međutim, ne treba živjeti u prošlosti, ali nekih stvari iz prošlosti treba se prisjećati, stalno obnavljati ta bolna sjećanja, samo da se ne bi ponovila. Kako je rekao voditelj ove svete mise, svaki čovjek u sebi gradi 2 vuka, jednoga zlog, jednog dobrog, i uvijek pobjeđuje onaj koga više hranimo i češće hranimo. Tako da poruka svega ovoga bila
treba živjeti tako da hranimo svog dobrog vuka u sebi, da se ove stvari nikad više ne bi ponovile. Komemoraciju su uveličali državni dužnosnici, županijski, gradski i općinski čelnici ovog kraja, kao i brojni predstavnici udruga, nevladinih organizacija, civilnog društva, koji su položili vijence na spomen obilježje ovog zločina. Danas smo na komemoraciji 73. obljetnici ovdje tragične pogibelji, mučeničke smrti naših Hrvata i Hrvatica u Gatima, njih 96, od toga 8 djece, gnusan zločin, gnusan događaj. Međutim, kako sam rekao u pozdravnom govoru, mi ne želimo se vraćati u prošlosti, ali želimo znati istinu o toj našoj prošlosti. Želimo oni koji su učinili zlodjela da priznaju, a nakon priznanja slijedi oprost. Ne želimo od naše povijesti stvarati mitomaniju, ali želimo sadašnjost i budućnost graditi na istinitim temeljima. Zasigurno žrtva i ovih ljudi danas u Gatima kojih se sjećamo i hrvatskih branitelja su u temeljima naše samostalne Republike Hrvatske i najmanje što možemo učiniti za njih jest sjećati se ovako u prigodama, a ujedno su oni obveza da svaki dan kroz svoj angažman, svoj posao i svojim životom svjedočimo utemeljenost slavljanja njihove žrtve. Organizatori komemoracije su grad Omiš, župni ured Gata i mjesni odbor Gata, a u komemoraciji su sudjelovali i učenici osnovne škole 1. listopada 1942. koji su čitali prigodne literarne radove. Andrija Pivčević u to je vrijeme imao samo 8 godina. Pravim čudom preživio je zločin, unatoč brojnim zadobivenim ranama. Ponesen kršćanskim duhom, o zločincima nikad nije govorio s mržnjom, pa tako ni danas. Ja bi mladi prenosio da bez mržnje prema ikomu, jer to su bili koljači, četnici, da ne mrze nikoga i da samo vjeruju u Boga i iđu naprijed. Mi smo narod koji brzo zaboravljamo. Mi zaboravljamo što je bilo u Domovinskom ratu, a osobito u onomu, zato bi trebalo često da i škola i udžbenici, sve da se to napiše ne iz mržnje, nego čisto da se zna šta se dešavalo na ovim prostorima. Ovdje smo kako bi vlastitom prisutnošću doprinijeli danjem razvoju društvene svijesti o ratu kao velikom zlu čovjeka i čovječanstva. Ta činjenica društveno ohrabruje i uvjerava kako izgradnja mira među ljudima, narodima i državama moguće jedino ostvariti kroz dijalog i to onaj koji prolazi od priznanja istine i koji na istini zasniva pravdu.